Dobrodošli u zadnji iver ove godine. Godine koju je obilježila korona kriza. Što su nacionalne manjine radile tijekom ove 2020. godine, pogledajte u nastavku. Na početku poslanice, patrijarh Irinej svim je pravoslavnim vjernicima čestitao Božić, jedan od najvećih kršćanskih blagdana. Poslanicu je u hramu Svetog Nikole pročitao Milidrag Stokanović. Po milosti Božjoj pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh Srpski, sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvom, monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve. Blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni božićni pozdrav, Hristos se rodi. I ove godine, Gospodnje, slaveći preslavno opočenje Sina Božjega, Gospoda našega Isusa Hrista, jedinog novog pod suncem, svi hitamo ka hramu Božjem, da se saberemo oko Bogomladenca, prečiste Bogomatere i uvijek Djeve Marije i pravednoga Josipa. To činimo da bi se naše duše zagrele rečima Svetog Evanđelja o istinitom događaju očovečenja i rođenja Spasitelja našega Bogočovjeka Isusa Hrista, kada se njemu Bogomladencu klicala nebesa i zemlja. Slava na visini Bogu i na zemlji mir među ljudima blagovoljenje. O tom jedinstvenom i preslavnom događaju u istoriji i u svim svetovima naš sveti crkveni pesnik slavoslovi. Prašni Adam, najprije pričesnik blagodatnog nadahnuća, beše pa lukavstvom zmijenim podanik propasti posta, pa znamo da se radi njega reč saobrazi ljudima, a djevo ti pređe granice smrtnih bića, rodivši prevečnu reč koja izvele da prođe kroz tebe. Zapečaćeni kivot i kivote i kupino, ti Boga mira poslana, magala velikoga sveta tvojega, da nas miroše i ka svetlosni bogopoznanja nas upućuje, da se mnogi razbije grijeh, te pruži neposlednu blagodat da svi postanemo naslednici višnje svjetlosti. Svojoj duhovne djeci našem i danas mnogostradalnom srpskom narodu u otačbine rasajanju, mi njegovi duhovni pastiri želimo da blagočestivo misleći osjećanje ovog Božića obilno i trajno usele u nas i da nas sav naš život zbiva u Bogu sa svim svetima. Tako dakle, da hodimo i pred licem Svetoga Save i svih srpskih svetitelja i prosvetitelja naše svete autokefalne Srpske crkve. Glavno je briniti o tome kako ćemo živjeti, eda bismo i sve naše svete pretke mi imali na svojoj strani na Hristovom pravednom sudu, eda bi nas oni priznali za svoje sledbenike. Eto nam svete dužnosti našega postojanja. Patrijarh Irinej podsjetio je da svi vjernici trebaju voditi brigu o pravednoj raspodjeli svih bogatstava. Draga naša duhovna čeda, učinimo sve što nas do nas stoji da višak naših svakovrsnih dobara bude na popunjavanje manjka onih naših bližnjih koji su nuždavaju u pomoći svih vrsta i najviše u našem bogoljublju, božanstveni maksim ispovjednih nas tako i poučava. Nastojimo da trezveno umnim promišljanjem ujednačimo neravnomjernost prirode i onima koji obilujemo dopunimo nedostatke jedni drugih. To jedino ugodno opočenje Sinu Božjem koje se postveno sa najmanjim i najsiromašnijima zato ka njima činimo njemu, i on nama čini. Zar Bogom mladonac nije došao pre svega da nahrani sva usta i da uteši sva naša srca? Ako sav svijet leži u zlu strasti i grijehova, a stvarno leži, onda nijedan čovjek da ne uzima učešće u njemu, to jeste u delima tame. Na nebeski poredak stvari zavetovali su se i hrišćani, a ne na poredak bez Božih nebesa i uprkos nebesima. U skladu sa jednim pronicljivom riječju u vezi sa temom slobode, recimo da smo mi slobodni onoliko koliko smo slobodni od grijeha i tek kao takvi oslobodni smo za bogopoštovanje. Sa toga stajališta, polazeći pokajanje smirenjem i utvrđujući, mi ćemo moći da uzrastemo i u Božjim vrlinama. Mi ćemo sa Duhom Svetim poprimiti crte Hristovoga lika kroz stvorenje bogougodnih dela.
Tako ćemo plodove vrlina ubirati sa Gospoda Isusa Krista, kao sa drveta života našega, postavljenoga usred crkve kao raja sladosti, pa se njime hraniti i u vremenu i u vječnosti. Na kraju poslanice Irinej zaključuje. Samo blagodatnim ognjem proverena dela, uključujući sve ljude lično pokazujući i dela, i nas opravdava ili osuđuje, pokazujući sve ljude kao pravnu ili odmetnutu decu Boga i Oca, braću jednorodnoga Sina i Boga mladenca, i sasode Gospoda i Duha Svetoga. Da li će i nas pokazati kao verne poklonike Trojice jednosušne i ravnomoćne, sapoštovane i samo proslavljene. Mi sabrani oko mladenca u pećini Vitlenskoj također želimo da se nađemo u očevom naručju. Neka bi zato i sve naše domove zagrijevala i u Duhu Svetom veselila nebozemna himna Bogomladenca. Slava na visini Bogu i na zemlji mir među ljudima, dobra volja. Mir Boži, Hristos se rodi. Uz patrijarha Irineja poslanicu su potpisuju i svi mitropoliti i episkopi Srpske pravoslavne crkve. U prostorima vatrogasnog centra u Vojniću održana je tradicionalna Svetosavska akademija. Obilježavanje blagdana najvećeg srpskog prosvjetitelja privukla je u Vojnić mnogobrojne pravoslavne vjernike iz ovog kraja. Glavni organizatori ovogodišnje akademije iznimno su zadovoljni što su se u akciju uključili i mnogi drugi iz Vojnića, čime je manifestacija dobila na značaju. Moram reći da i ove godine sudjeluje, pored Srpskog narodnog vijeća općine Vojnić i SKD, Srpsko kulturno društvo Prosvjeta Vojnić, općina Vojnić i turistička zajednica općine Vojnić. Znači, zajedničkim snagama smo organizirali ovu Svetosavsku akademiju u Vojnić. Martinović se osvrnuo i na ulogu koju Sveti Sava i danas ima među svim pravoslavnim vjernicima. Ona se doduše, Sveti Sava je obilježen 27.1. Mi je održavamo danas, znači 25. iz razloga što se kao Svetosavska akademija obilježava i u gradu Karlovcu i u općini Krnjak i u Zagrebu, tako znači svuda gdje ima prosvjeta svoje organizacije pod odbore, organizira se Svetosavska akademija koja je u stvari krsna slava prosvjete. Moram napomenuti da je to i krsna slava đaka, odnosno učenika, jer Sveti Sava je bio prosvjetitelj, srpski prosvjetitelj, i danas ga, odnosno 27.1. slave svi pravoslavci bilo gdje bili u svijetu. Podsjećanjem na Svetog Savu akademiju je započeo Branko Santrač, paroh Kolarički. Sveti Sava je prvi arhijepiskop srpski, rođen je 1174. godine u Svetoj Lozi Nemanjića. Sveti Sava je rođen i trebao je da bude kao princ kod svojih roditelja i u tadašnjoj državi. U tome tadašnjem, kakvom je on mogao da živi, veoma materijalnom stranom gledajući, bogatim načinom života, ali on se odrekao još u svojoj ranoj mladosti svega toga, ovoga zemaljskoga, što je prolazno, ima svoj rok trajanja. Sveti Sava, tad još kao Rastko, otišao je veoma mlad u manastir Svetog velikomučenika Pantelejmona i zamonašivši se tamo dobio ime Sava. Svojim životom i načinom koji on doprinio srpskoj crkvi je postao svetitelj. Svetitelj koji je ovenčan krunom i dobio aureolu oko svoje glave, što je jedan od najvećih ljudi rođenih na zemlji. Sveti Sava je kao prvi arhijepiskop srpski 1219. godine izdejstvovao samostalnost srpske crkve, koja je dobila autokefalnost i dobila samostalnost i počela sama da živi i da radi, a to sve zaslugama Svetoga Save, koji je bio graditelj velikih i mnogih škola, crkva i manastira i ostavio je svoj trag u srpskom narodu, koji danas okuplja svoje ljude pod svojom kapom, a i mi, evo, danas okupivši se ovdje molitvama Svetog Save u njegovo ime i u njegovu svetost. Na ovo su bile posljednje aktivnosti koje su uslijedile prije zatvaranja i svima popularne teze lockdown.
Svoje aktivnosti u vrijeme pojave koronavirusa predstavili su i članovi židovske zajednice u Karlovcu. Pa evo, u zadnje vrijeme nismo bili nešto pretjerano aktivni, barem se to nije vidjelo na van, ali radi se cijelo vrijeme. Ono što iza nas je sad bio je nakon dana sjećanja na žrtve holokausta koji je bio u prvom mjesecu, kad je prikazan dokumentarac vezan uz naš grad i uz Židove u našem gradu, o mom pradjedu. Nakon toga nam je došao blagdan Purim, sad u trećem mjesecu. Vezano za taj blagdan, on je jako sličan maškarama našim fašnjaku. Mislim, običaji su slični, a sama poanta Purima je vezana uz biblijsku priču o kraljici Esteri. I onda se ima različitih običaja gdje se jede kolač koji se zove Haman Tašen, točnije Hamanove uši. Dobio je kolač naziv po tom Hamanu koji je htio zatrt židovski narod u to doba. Pa da bi se to malo više znalo, trebalo bi se poznavati priča o kraljici Esteri, koja se može pročitati u Starom zavjetu, knjiga o Esteri, tamo je cijela ta priča o tome. To smo malo više mi u krugu obitelji, moja mama, teta i tako napravile su te kolače, pa smo malo se počastili. Već onda je krenulo polako sa ovim aktualnim sada događajima vezanima uz koronavirus, pa nismo išli nešto pretjerano na veliko. Ispred nas je blagdan Pesah, koji je u vrijeme kršćanskog blagdana Uskrs. E sad, da li ćemo, mi bi rado, kao što smo prošle godine, prvi put nakon više od 70 godina održali tu seder večeru vezanu uz židovski blagdan Pesah ili Pasha, kako se još zove. To ćemo vidjeti s obzirom na ove okolnosti u kojima se sad nalazimo. Da li ćemo biti u mogućnosti napraviti seder večeru i ove godine ili ćemo morati pričekati i onda to napraviti sljedeće godine, ove godine preskočiti. Također smo u nekakvim razgovorima i dogovorima da bi se u našem gradu napravila nekakva spomen soba ili tako nešto u tom stilu, koja bi spomen soba za židovsku zajednicu koja je živjela u Karlovcu, jer je to dio naše povijesti našeg grada. Znači, jedna zajednica koja je sad više nema zapravo, a bila je velika i imala je veliki utjecaj na razvoj našeg grada u svakom smislu, od kulture preko gospodarstva, arhitekture i tako dalje. Tako da evo, nadamo se da ćemo u jedno dogledno vrijeme dobiti jedan takav prostor koji bi bio osim edukativni i nešto poput muzejski, bio bi i turistički, jedna turistička točka u našem gradu. U tijeku je mjesec Ramazana. Kao i kršćani koji su Uskrs dočekali s praznim crkvama, tako i mnogobrojni muslimanski vjernici diljem Hrvatske dočekuju svoj najveći blagdan s praznim džamijama. Ramazanski mjesec je deveti, sveti mjesec ramazanskog kalendara, kad je objavljen i Kur'an. Riječ je o mjesecu posta, izbjegavanja hrane, pića, ali i pretjeranog razgovora. Nakon svega dolazi veliki blagdan, ramazanski bajram, koji je poklon svim vjernicima. Kako će ga ove godine, u doba korona krize, obilježiti vjernici, govori Admir Efendija Muhić, glavni imam Međilisa Islamske zajednice Karlovac. Ovo mi je prvi put da se susrećem u svojoj 22-godišnjoj karijeri u islamskoj zajednici na različitim pozicijama, da možemo svjedočiti kako u jednom danu
može se preokrenuti i ono tradicionalno i planovi i tako dalje. Mi poštujemo sve ove elemente, preporuke, mjere koje dobivamo iz različitih nivoa stožera, od općinskog, županijskog do državnog, i mi se toga pridržavamo. Nažalost, nije nam svejedno da u ovom svetom mjesecu, mjesecu kada očekujemo Božju milost, da činimo dobrih djela, da se posvetimo činjenju dobrih djela pojedinačno i skupno, i tu moramo onda apstinirati javnost, tu moramo obustaviti sve te aktivnosti zbog ovih uputa stožera i tako dalje. No, mi tu dajemo prednost stožeru, odnosno mjerama koje jesu na snazi, jer je preventiva, odnosno čuvanje zdravlja je obaveza svakoga, i onoga koji vjeruje i onoga koji ne vjeruje. Kao i svi vjernici, i muslimani su obustavili sva javna okupljanja u džamijama. Predviđaju i kako će se Bajram dočekati u krugovima obitelji. Efendija Muhić pojasnio je i kako osobno gleda na ovu situaciju. Mi smo imami, njima na usluzi, bilo kad i bilo gdje i bilo kome da zatreba, da smo tu, pa usudio bih se reći i za cijepanje drva, da ja kao efendija daje mogućnost onome tko nema i tko je u potrebi da mu odem kupiti lijek, da mu odem donijeti nešto iz trgovine, pribaviti, da mu cijepam drva, da mu uredim i tako dalje, jer ja želim biti u pravom smislu riječi imam, a to znači predvoditi ljude, ali i biti sluga ljudima, jer služeći ljude mi zapravo služimo Bogu. Da se usprkos svega nešto i radilo, dokazuju sljedeći prilozi. U Karlovačkoj gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić svečano je obilježen Prešernov dan. Tako se Središnja knjižnica Slovenaca u Hrvatskoj još jedanput uključila u obilježavanje slovenskog kulturnog praznika. Za Prešernov dan u Karlovačkoj knjižnici postavili su izložbu fotografija naziva Srećanja, susreti, svoje kolegice Nataše Vojnović. Budući da je ovo prilika da se obilježi Prešernov dan, zgodno se poklopilo da ja volim fotografirati i da sudjelujem uglavnom u svim događanjima vezanim za druženje sa kolegama Slovencima. Znači, imam puno fotografija Slovenije, pa je kolegica Vedrana došla na ideju da bi eto ove godine uz obilježavanje Prešernovog dana bilo zgodno da ja pokažem svoje fotografije, da ih izložim ovdje. To su naravno fotografije s motivima slovenskih gradova i slovenskih krajolika. Ja inače privatno volim fotografirati, znači ja nisam nikakva fotografkinja, ja sam knjižničarka i to radim iz ljubavi prema prirodi, iz ljubavi prema fotografiji. Uglavnom ne znam ništa o onome što znaju pravi profesionalni fotografi. Moj aparatić je onaj aparatić koji ima svaka obitelj doma kad idu negdje na izlet pa žele ovjekovječiti neko mjesto ili imati neku fotografiju za sjećanje. Znači, ja jednostavno koristim svoj aparatić, uvijek ga nosim sa sobom i nadam se da ću negdje nešto lijepo ugledati i uslikati to sebi za uspomenu. Znači, radim to zbog sebe, a budući da svoje fotografije objavljujem na Facebook stranici Karlovačkog bibliobusa u kojem radim, ljudi su prepoznali tu moju ljubav prema prirodi i fotografiranju i to prate ljudi i sviđa im se to, a onda je to i meni poticaj da fotografiram i dalje. Ja inače nemam nikakvih ambicija izlagati svoje slike i još jednom ću ponoviti, ja nisam fotograf. Znači, ja sam samo zaljubljenik u fotografiju i u prirodu. Nagovorili su me i to mi je prva izložba fotografija i nadam se da ih neće biti više. Udruga Kordunašica na Veljunu je organizirala još jednu u nizu radionica pod nazivom Sačuvajmo od zaborava.
Ovoga puta na redu su bila jela od kukuruznog brašna. Novu epizodu kordunaškog serijala Sačuvajmo od zaborava predstavila je Tatjana Vlačić-Vujčić. Evo danas smo se okupili opet u Kordunašici. Udruga Kordunašica je danas organizirala četvrtu po redu izložbu radionicu, zapravo oprostite radionicu, pod nazivom Naučimo sačuvati od zaborava. Danas su nam u goste došli djeca iz Vrginmosta, koji su inače članovi Srpskog kulturnog društva iz Vrginmosta i sa svojom učiteljicom, odnosno sa svojim voditeljem, gospođom Senkom Crevar, koji će danas zajedno, dakle, odraditi radionicu sa ženama Korduna, koja je posvećena danas kukuruzu i kukuruznom brašnu i tradicionalnim, dakle, izradi jela sa Korduna. Što će se konkretno pripremati i o čemu je riječ ovdje? Pa evo, danas ćemo, dakle, odraditi zajedničku radionicu u kojoj će biti zastupljen, kao što sam rekla, kukuruzno brašno, ali ne samo kukuruzno brašno, nego i brašno od prosa, od ječma, od običnog pšeničnog brašna. Dakle, tu ćemo izraditi proju, makarun, cicvaru i jedan zapravo kolač, slatki kolač koji ćemo probati mi sami tu danas izmisliti, koji će biti napravljen sa kordunaškim šljivovim pekmezom. To su zapravo tajne koje su skrivene duboko, ja kažem, u našem pamćenju, koje su skrivene u našim srcima. To su, dakle, uspomene koje nas naravno asociraju na naše bake, na naše prabake, na naša djetinjstva, na naše uspomene. Dakle, to je jedno sjećanje koje živi. I ono što je meni zapravo cilj i doista moja iskrena želja je da to sve prenesem na djecu Korduna. Vi dakle znate sigurno da danas suvremeni način življenja ne donosi zapravo povratak tradicije, ne donosi ono u kuće, jer žene danas ne stignu ono što su nekada bake stizale, jer su bile naravno po cijeli dan u kući i svoje domaćinstva vodila. Dakle, želim u tu djecu zapravo ubaciti to jedno zrno sjećanja. Ja se nadam da će nakon ovih radionica, evo današnje i narednih koje budu, djeca zapravo ponijeti jedno sjećanje u budućnost. Smatram da njegovanje tradicije, njegovanje, sad evo govorim konkretno o kordunaškoj tradiciji, bez obzira da se radilo o kulinarstvu, da li se radilo o vezu, je nešto što pripada budućnosti. Pripada prošlosti, pripada sadašnjosti, ali bi trebali sa tim graditi budućnost, jer to je dio nas. Pa emocije su jako velike, vidim da su to ljudi, a naročito djeca, prihvatili. Nekako sa djecom, znate, uvijek moraš biti osjetljiv, jer djeca danas nemaju, dakle, mnogi misle da oni nemaju te želje ili te interese da bi sačuvali tu tradiciju. Međutim, evo, kroz ove radionice se vidi da su oni itekako zainteresirani, da oni to zapravo iščekuju, da to vole i zato upravo zbog tog njihovog žara koji ja vidim zapravo u njihovim očima, Tatjana će se potruditi za naredne radionice. Ovoga puta na radionicu su stigli mladi gosti iz Vrginmosta. Okupila ih je Senka Crevar iz Srpskog kulturnog društva Prosvjeta iz pododbora u Vrginmostu. Prva radionica gdje su djeca učila presti, vesti, plesti, pokazala se odmah jako uspješno, jer su neke moje djevojčice tražile od mame da kupe igle i vunu i one hoće plesti kod kuće. Zato što je to za njih bilo nešto novo. Čak i mame su sada već iz generacije koje ne znaju mnoge to raditi. Prešlo se na moderni život, djeca zaista to žele naučiti. Ja sam bila isto malo skeptična kad je Tanja krenula, da li će on to prihvatiti, da li će htjeti, a onda sam shvatila da u stvari djeca će prihvatiti sve što im ponudimo, ne sve, govorimo o kvalitetnim stvarima, zato što oni ne mogu prihvatiti ono što im mi ne ponudimo jer oni za to nisu ni znali. Znači, treba djecu učiti, treba im ovakva suradnja kao što je Tanja pokrenula. Krenula je tako obične stvari. Nama koji to pamtimo obične, djeci to nije obično. Djeci je to nešto otvorilo daleko šire poglede na to što su radili njihovi stari, kako su živjeli. Mnoga pitanja su mi tek poslije toga, pošto sam ja njima i učiteljica srpskog jezika, većina ovih djece koja su tu, onda su tek otvorila se mnoga pitanja kako su to naše bake radile. Da vidite koliko toga su oni počeli pitati kad su naučili što bi pitali. O tome se radi. Znači, djeci treba, prva radionica je strašan uspjeh polučila jer su se oni počeli interesirati kako su to naši stari živjeli i zaista sam tek tada dobila kvalitetu od njih. Druga radionica, kada sam im prenijela da ih Tatjana ponovo zove,
To je bilo oduševljenje, naravno. Sa radošću ćemo svaki tajnjen projekat prihvatiti, jer ona sve što radi, radi na dobrobit svih nas. Djeca ponešto nauče, pravo da vam kažem, naučila sam i ja sad malo prije. Kuruzovnica koju pravim nije kao ova, jer nisam znala kako proso izgleda. Znači, učimo i mi odrasli uz tu djecu. Sa Tatjanom smo mi počeli surađivati prije nego što je osnovala udrugu Kordunašica. Tako da, pogotovo kako je osnovala udrugu, krenuli smo zaista na neku širu suradnju. Tatjana je puna dobrih ideja, mi imamo potencijala da to objedinimo. Prošle godine smo imali jako uspješan odlazak u Vrčin, to je išlo također na Tatjanu inicijativu, ali se pokazalo kao uspješna kombinacija. Nevjerojatno što se postigne kada se ujedini više kategorija, ajmo reći. Znači, od njene izložbe slika, zatim tu su njene dame sa starim našim ručnim radovima. Tu su bili moji muška pjevačka grupa koja je prikazala originalnu kordunašku ojkaču. Tu su bila djeca koja su prikazala naša kola. Kad se to sve objedini, to je takva predivna slika Korduna koju nitko od nas zasebno ne može dati. Pokazalo se da kad se ujedinimo, zaista možemo na dostojan način predstaviti naš Kordun. Sa Tatjanom smo mi ušli u neke nove projekte, već je na pomolu neka suradnja da putujemo u Novo Mesto, nadamo se da će se ostvariti, i pregovori za Banja Luku. Znači, da zaista taj naš Kordun prezentiramo svugdje objedinjeno, da ljudi imaju taj osjećaj što je to Kordun. Jer mi kad plešemo samo kola, to nije Kordun, to je dio Korduna. A ovo što Tatjana zamišlja, ona zaista široko gleda, odličnu viziju ima i spremni smo je slijediti što god kaže. U novu kalendarsku godinu svi učenici niših razreda osnovne škole Vojniš krenuli su sa znatno lakšim torbama. Razlog tomu su novi školski ormarići koji omogućavaju tamošnjim školarcima da dio školskog pribora, bilježnica i osobnih stvari ostave u školi. Projekt je u suradnji sa školom realizirala ženska grupa Vojnić. Detalje projekta otkrila je Ranka Rot, učiteljica u Vojničkoj osnovnoj školi. Projekt je dakle financiran od općine Vojnić, od strane općine Vojnić. Mi smo se javili na natječaj i realiziran je u partnerstvu, znači, ženska grupa Vojnić i osnovna škola Vojnić. Zajednički smo se javili na javni natječaj u općinu i dobili u punom iznosu kojeg smo tražili. Moram reći da je to drugu godinu za redom. Znači, prvu godinu smo, prošlu godinu, pretprošlu u stvari sad već, smo osigurali ormariće za jedan dio učenika, naših najmlađih, prvog i drugog razreda, a evo ovaj zadnji projekt, njime smo osigurali, znači, ormariće za sve učenike nižih razreda. Znači, ukupno je 104 ormarića i time pokrivamo potrebe svih učenika nižih razreda. To je značajan doprinos u olakšavanju školskih torbi. Naš projekt je i pod nazivom Olakšajmo školske torbe svim učenicima nižih razreda. Posebnu ulogu u ovom projektu imala je ženska grupa Vojnić, koja sudjeluje i na niz drugih akcija koje se tijekom godine održavaju na prostoru općine. Koliko je projekt značajan za sve vojničke školarce, pojašnjava ravnateljica škole Mirjana Stojković. Osnovna škola Vojnić ima 220 učenika u 15 razrednih odjela. Od 220 učenika, 136 je učenika putnika, što je vrlo značajan broj, i njima to u svakom smislu pomaže da ne moraju tegliti sve stvari kući po autobusu, nego stavljaju jedan dio stvari u svojim ormarićima. Bitno je reći da njima ormarići ne služe za cipele, oni imaju svoj dio gdje ostavljaju cipele, nego isključivo ostavljaju opremu za tjelesni, za likovni, eventualno neke knjige koje im nisu potrebne. Tako da nam je to velika pomoć nama i naravno djeci koja ne moraju sve stvari nositi kući. Pa učenici su bili vrlo presjedni, tako da već sada i ovi viši razredi pitaju kad će i oni dobiti ormariće. Bojali smo se kako će to izgledati s ključevima, međutim, evo, učenici su to jako lijepo prihvatili, paze na svoje ključeve i funkcionira sve savršeno od prvog dana. To je sve u ovom iveru.
Gledajte nas i idućeg tjedna na Trend televiziji.